Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Večera ćemo govoriti o stanju u gospodarstvu na ovom području te o tvrtki koja dugi niz godina je prisutna na svjetskom tržištu. Moj gost je gospodin Drago Čugura, predsjednik Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Slavonski Brod i predsjednik uprave Đuro Đaković Montaže. Dobar vam večer, dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Gospodine Čugura, evo iza vas je jedna dugogodišnja uspješna menadžerska karijera, također i brojne nagrade. Koliko je teško biti uspješan u vašoj branši u tržišnim uvjetima kakvi su danas? Pa sigurno da nije jednostavno, ali ako imate motivaciju, ako vas to raduje i ako volite svoj posao, onda u svakom slučaju je i zanimljivo i ostvaruje neke osobno zadovoljštinu ako neki posao napravite kako treba. U današnje vrijeme na ovakvom tržištu kako je poslovati? Poslovati je teško, ali je moguće. Znamo da je upravo industrija ta koja donosi dodatnu vrijednost, no upravo je to nešto što Hrvatskoj nedostaje, zar ne? Pa mi smo do prije nekoliko godina razmišljali ili razmišljalo se u Hrvatskoj da se može živjeti od turizma i od usluga. Na našu sreću, posljednjih godina se počelo pričati o industrijskoj proizvodnji, a danas već vidimo da su trendovi ohrabrujući. Industrijska proizvodnja već nekoliko mjeseci ili godina raste. Kako Hrvatska gospodarska komora u kojoj ste predsjednik u Brodsko-posavskoj županiji može pomoći gospodarstvenicima na ovom području? Pa ona sigurno može, zato što je to jedna institucija koja nije centralizirana. Ona je decentralizirana, ona ima svoje ogranke u svim županijama i u gradu Zagrebu i ima direktan kontakt sa privrednicima. I to je najbolja mogućnost da privrednici izraze svoje prijedloge i možda nekad i negodovanja i da utječe komora na ministarstva koja mogu promijeniti zakone ili neke uvjete poslovanja koji u tom momentu stoje na putu boljem poslovanju privrednika. U svibnju je u Slavonskom Brodu održan investicijski forum Slavonije i Baranje. Je li on donio odgovor na pitanje kako stvoriti pozitivno investicijsko okruženje ovdje kod nas? Pa ja mislim da on je otvorio teme. On nije dao odgovor, ali mislim da je dobro da se u Slavonskom Brodu razgovaralo o tome i tom prilikom su se otvorile teme, recimo kako iskoristiti našu poziciju. Tu smo na rijeci Savi, a nemamo neke prednosti u odnosu na ostali dio Hrvatske, kako to bi bila sigurno jedna prometna povezanost bolja, bi dala neku prednost, jer da bi bio uspješan moraš imati neku prednost nad ostalim. Drugo je sigurno da bi trebalo razmišljati kako imati neki proizvod. Recimo u Đuri Đaković, predsjednik uprave holdinga je rekao da je to najveći problem što Đuro Đaković ili u Slavonskom Brodu je malo firmi koje imaju neki svoj proizvod koji mogu plasirati. Dakle, treba biti inovativan. Da, mora biti inovativan, a treba to neko i financirati. Vidite, uvjeti financiranja u Hrvatskoj su daleko nepovoljniji nego kod naših konkurenata, zapadnije od nas u Evropskoj uniji. To je sigurno, ali naravno da se mora i u tom smjeru razmišljati i biti inovativan i razmišljati o tome da bi u nekom razumnom roku moglo se nešto proizvoditi opet u Đuri Đakovića ili u Brodu, recimo. Sigurno je na tom forumu dodirnuta i poljoprivreda. Mi imamo primarnu proizvodnju, ali malo imamo toga finalnu proizvodnju. Znači, mi nemamo preradu. Nemamo zaokruženu. I to je možda isto jedan razlog zašto Brodsko-posavska županija stoji relativno nisko, jer to je jedna od rijetkih županija koja, ili ako gledamo Slavonski Brod, rijetko koji grad koji nema poljoprivredni kombinat, ako govorimo o nekim
prošlim vremenima, iz kojih su uvijek ostali neki mlinovi, neka prerada kod nas osim hladnjače. Ne mogu se sad sjetiti nekoga ko ima neku ozbiljniju preradu. Da, možemo se prisjetiti, evo što ste rekli, Jasinja koji je bio veliki kombinat koji je zapravo zaokružio cijeli proizvodni ciklus poljoprivrede. Ribarstvo, vinogradarstvo, voćarstvo, to je sve bilo ovdje u Slavonskom Brodu. Danas toga više nema i to je sigurno jedna velika šansa. Ja bih to možda rekao malo viši stupanj obrade ili proizvod u industriji, poljoprivredna proizvodnja sa nadogradnjom prerađivačke industrije i iskoristiti naš položaj. Položaj može biti prednost, a može biti nedostatak. U ovom momentu je nedostatak. Jel? Što se tiče industrijskih kapaciteta, evo znamo Đuro Đaković grupa ima svoje kapacitete u krugu svoje zone poslovne. Što se tiče županije, mi zapravo osim industrijskog parka u Novoj Gradiški nemamo neke veće potencijale industrijske. Pa ja bih rekao, potencijali postoje. Mi već dugo godina govorimo o luci Slavonski Brod kao novoj industrijskoj zoni. Bilo je nekih ideja da se grade termoelektrana u toj zoni. Od nekud treba početi. Zona Đuro Đaković ima još uvijek svojih prednosti i mislim da je to isto zona koja se i sada dobro koristi, ali otvara mogućnosti za nove investicije i za proširenje. Što se naše županije tiče, mi zapravo osim industrijskog parka u Novoj Gradiški nemamo zonu koja bi privukla investicije u našu županiju, zar ne? Da, postoje mogućnosti investiranja i gradnje, proširenje industrijskih zona na našu luku. Planirana je gradnja jedne termoelektrane. Nešto je tu sigurno zapelo između investitora i HEP-a. Mogućnosti su investiranja u već postojeće pogone u zoni Đuro Đaković. I već ste rekli, industrijska zona Nova Gradiška, ona već se, nisu to neki veliki proizvodni kapaciteti, ali svake godine ili svakog mjeseca se može vidjeti da se nešto širi. Kolike su šanse da industrijska proizvodnja osim zaživi na ovim prostorima i koliko je zapravo dugotrajan proces gospodarskog oporavka? Evo, znamo statistički da smo pri dnu kao županija gospodarski. Pa to sve zavisi možda ne samo od privrednika. Mislim da privredničkog duha u županiji ima. Broj poduzetnika svake godine raste. U ovom, ako živite u Slavonskom Brodu i ako tu poslujete, treba određena pomoć. Mislim da je ova vlada sadašnja donela, rekla je u stvari da je ovo mandat za Slavoniju i ako se sljedeće 4 godine, ali ja se nadam ne samo sljedeće 4 godine, bude bolje odnosilo prema Slavoniji iz centralne države, da postoje dobre šanse. Treba ulagati u industriju, u proizvodne pogone, treba ulagati u prerađivačku industriju i u poljoprivrednu preradu. Nije dovoljno imati samo baznu proizvodnju, treba finalizirati proizvod, sokovi, vino. To sve još daje neke mogućnosti razvoja ove županije. Dakle, vi vjerujete u projekt Slavonija da će tih 2,5 milijarde eura famoznih donijeti ipak nekakav pomak naprijed? Ja sam siguran u to. Na čelu ste, idemo malo o vašoj tvrtki Đuro Đaković Montaža. Na čelu ste tvrtke koja je evo desetljećima bila sinonim kvaliteta na globalnom tržištu. Koliko je bilo teško nakon Domovinskog rata ponovno pohvatati poslovne kontakte i konce i naći svoje mjesto pod suncem? Pa ne samo Domovinski rat, i kao posljedica Domovinskog rata najveći problem bio da smo ušli kasnije u Europsku uniju.
Sigurno da nije bilo rata da bi Hrvatska ušla sa ostalih 10 država u Europsku uniju. Mi smo tu izgubili nekih 7 godina. To je bilo možda jednako teško kao i sam Domovinski rat. Upornim radom, dobrom kvalitetom, pouzdanošću, davanje sigurnosti svojim kupcima, stvarate uvjete za nove poslove, za nove izlaske na nova tržišta. Osnova je svega da možete velike svjetske igrače pratiti tamo gdje oni imaju posao, da budete spremni i fleksibilni da tamo budete. Koliko su zapravo tvrtke vašeg profila na svjetskom tržištu, zapravo što ste rekli, konkurentne? I koliko možemo biti konkurentni? Pa ja mislim da mogu biti konkurentne. Sad možda to izgleda malo i prepotentno, ali ako se uspoređujemo sa našim konkurencijama, mi nemamo puno konkurenata. Ako gledamo samog Đuru Đaković, montažu, mi možda imamo dva velika konkurenta u Poljskoj, jednog u Češkoj, jednog u Belgiji i možda jedan u Španjolskoj. Znači, ovakvih kompanija kao što je naša ima relativno malo, i osobito velikih kompanija koje mogu preuzeti velike poslove, jer u današnje vrijeme kupac želi zaokružiti, znači on ne želi cjepkati neki projekat na 10 nekih podizvođača, oni traže jednog glavnog izvođača koji može obaviti posao za njega. Evo, rekli ste, gradite po cijeloj Europi, no u Hrvatskoj baš i nemate puno posla, zar ne? Pa, mislim da se vraćamo hrvatskom tržištu. Mi imamo posao u HEP-u, imamo posao u Luka Ploče, radimo i u INI. I mislim da ćemo se polako vratiti na tržište. Možda je to bilo malo i šok kad smo prije nekoliko godina bili Bilfinger, Đuro Đaković, montaža. Mi smo i tad bili hrvatska kompanija, ali neki od investitora su to smatrali da smo mi ipak strana firma, što ne bi trebalo biti nikakav problem. I mene raduje da sada investitore veseli da smo mi opet Đuro Đaković montaža bez Bilfingera. I mi se vraćamo na tržište. Znači, nije to zbog toga što smo mi možda lošije obrađivali ili da nam je bilo manje interesantno hrvatsko tržište. Jednostavno, bilo je malo investicija. Gradite po cijeloj Europi. Evo, malo smo prije emisije pričali. Koliko imate predstavništva i gdje ste sve prisutni? Ja ću bolje reći gdje smo prisutni. Vjerojatno ću nekog zaboraviti. Mm-hmm. Ja se ispričavam voditeljima projekata da možda nekog preskočim, ali mislim da mi smo, ako krenemo sa sjevera, onda smo u Švedskoj, mi smo u Finskoj, mi smo u Danskoj, mi smo u Njemačkoj, mi smo u Francuskoj, mi smo u Belgiji, mi smo u Sloveniji, mi smo u Portugalu. Pa vjerojatno sam nešto preskočio. Evo, veliki dio Europe, zaista. Da. Malo da približimo gledateljima možda, koliko je zapravo veliko globalno tržište u energetici i kakve su šanse naših tvrtki na njemu? Rekli ste, možemo biti konkurentni, ali evo, čini se da je energetika u današnje vrijeme ta koja ima prođu, da tako kažem. Pa energetika je naravno, danas bez energije ne možete ništa, jel? Mi smo ti koji radimo uglavnom su to elektrane koje proizvode toplinu i električnu energiju. Najpraktičniji oblik energije je električna energija. E sad, dolazi do restrikcija, manje se koristi ugalj, manje se koristi nuklearna energija. Ide se na obnovljive izvore. Ali se povećava potreba za obnovljivim izvorima, biomasa, na waste to energy, znači od otpada do energije. To je kod nas, imamo neko pogrebno ime, mi to zovemo spalionica smeća, neki tamo u Engleskoj to zovu tako da, znači, reciklaža, da. Otpad do energije. I tu ima, to je veliki
prostor za razvoj. To su vrlo kompleksna, složena postrojenja, skupa postrojenja i tu ja vidim svijetlu budućnost. Danas ne može se gledati 20 godina unaprijed šta će biti, ali sigurno u sljedećih 5 do 10 godina će biti dovoljno posla na projektima kojima se mi trenutno bavimo. Koliko je zapravo teško u toj vašoj branši tehnološki pratiti svjetske standarde? Znamo, tehnologija ide naprijed. Gdje smo mi u svemu tome? Uspijevamo li pratiti svjetske trendove? Pa uspijevamo. Da bi se to uspjelo, mijenja se struktura zaposlenih. Znači, nekad je bilo dovoljno 3% ili 5% visoko obrazovanih da vodite projekte. Danas je to 10%. Zahtjevno je, ali struktura naših djelatnika je takva da može to sve skupa pratiti standarde, zahtjeve, tehnološke zahtjeve, zahtjeve kvalitete i morate puno ulagati u kadar. Jedno pitanje, kad smo na ovu temu, kako stojite sa stručnim kadrovima u tvrtki i s obzirom evo i na ovo masovno iseljavanje iz Hrvatske koje proživljavamo? Pa ja imam svoje mišljenje o tome. Jel? Ja se nadam da će taj patriotizam, nacija je žilava. Prevagnuti, da, nacija je uvijek žilava. Ima uvijek, ja mislim da smo sad u jednoj određenoj krizi, demografskoj, s druge strane još ljudi odlaze. Mene, ajde donekle ljuti da mi, Hrvatska, ulaže puno u školovanje, ulaže jako puno u kadrove i onda dođe neko izvana i zabere samo one najbolje, jel? I onda ih odvede ili ih nekako privuče. Ali ja sam optimista, mi još uvijek se znamo nositi sa tim, nemamo nestašicu kadra ali nije jednostavno. Evo, vezano uz to, baš kad ste spomenuli da nemate nestašicu kadra, treba spomenuti i dobru suradnju koju godinama imate sa Strojarskim fakultetom, gdje je već famoznom manifestacijom Strojarski izazov. Pa ja mislim da smo već prešli desetljeće da surađujemo sa Strojarskim fakultetom. Suradnja je odlična, rezultati su isto odlični, kadrovi su jako dobri. Uz malo naše interne obuke i da se završeni diplomanti prilagode našim zahtjevima, imamo vrlo dobar kadar. Ono što smo prije 10 godina stavljali kao problem, sveučilište je imalo razumijevanja, oni su te kolegije pojačali, dopunili i prilagođavali. Da, prilagodili i dobili smo dobivamo dobar kadar. Prije godinu dana, rekli ste sami, izašli ste iz sustava Bilfinger koncerna. Kako danas poslujete i koji je model restrukturiranja tvrtke nakon izlaska Bilfingera iz vlasničkog udjela bio? Pa, mi smo koristili model management buyout i to je bio jedan proces koji je trajao nešto više od godinu dana i taj period je iskorišten da se prilagodimo uvjetima koji će biti nakon što izađemo iz koncerna. Biti u velikom koncernu, to je prednost, ali nekad zna biti i nedostatak. Mi smo uspjeli dvije stvari. Jedna je da smo one prednosti koje smo imali u koncernu dobrim dijelom zadržali, dobri kontakti sa našim bivšim sestrinskim firmama. Mi radimo i danas sa njima, vrlo uspješno. A s druge strane, nismo više bili konkurenti nekim današnjim kupcima. Neki kupci su u naše vrijeme Bilfingera izbjegavali s nama poslovati zbog know-how, zbog raznih drugih razloga ili ono nećemo pomagati našoj konkurenciji. Tako da sada kad više nismo Bilfinger, radimo puno više sa firmama koje su van koncerna Bilfinger, a i zadržali smo, kao što sam ranije rekao, dobre odnose i poslove sa bivšim sestrinskim firmama. Vlasnička struktura je kakva danas? 100% Hrvatska? 100% Hrvatska. Kako stojite, je li montaža zadržala poslovne kontakte i partnere sa kojima ste poslovali
dok ste bili u koncernu. Da, da, to sam već i ranije rekao. Nismo izgubili niti jednog partnera, a dobili smo nove koji nisu članovi koncerna Bilfinger. I evo, pri samom kraju emisije, kakva je strategija razvoja montaže u narednom periodu? Očekujete i više poslova i na domaćem tržištu? Pa strategija je svakako investicija u kadar, školovanje kadra interno, eksterno, ostati fleksibilan, kao što smo i sada, da u stvari budemo tamo gdje je posao. Naš će radovat ako taj posao dođe u Hrvatskoj. U Hrvatsku. Mi ne možemo, mi nismo investitor, mi nismo banka, mi smo izvođač radova, ali mi smo sigurno spremni kad u Hrvatsku dođu investicije da budemo tu i da odradimo i te poslove. Poslovi su na vidiku i ja sam siguran da ćemo mi dobrim dijelom participirati u Hrvatskoj. Ništa, želim vam puno uspjeha u radu i hvala vam na gostovanju u emisiji. Hvala vama. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem presingu. Hvala vam za pozornost. Uživajte ostatku večeri. Lijep pozdrav.